Dobar vam dan u vijestima TV1. Zastupnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine sutra bi trebao biti konstituiran. Prema svim najavama većinu će činiti SDA, DF, Savez za promjene iz Republike Srpske te HDZ Bosne i Hercegovine. S obzirom na već definiranu većinu, očekuje se da dom već sutra dobije i rukovodstvo. Imena budućih članova kolegija zastupničkog doma su poznata. SDA kao stranka koja ima najviše zastupnika, 10, predložit će predsjedavajućeg parlamenta i bit će to dugogodišnji parlamentarac Šefik Džaferović. Zamjenike iz reda hrvatskog i srpskog naroda predložit će HDZ Bosne i Hercegovine i SDS kao vodeća stranka Saveza za promjene. Borena Krišto, u prošlom mandatu delegatkinja u Državnom domu naroda, HDZ-ov je izbor za člana kolegija, dok je predsjednik SDS-a Mladen Bosić ime koje će u kolegiju predstavljati Srbe. Ipak, i Borena Krišto i Mladen Bosić mogli bi biti privremena rješenja, jer postoji mogućnost da nakon formiranja izvršne vlasti preuzmu druge funkcije. Bosić se pominje kao mogući ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine u novom sazivu državne vlade. Iako je bilo govora da će i SNSD imati kandidata za člana kolegija, saznajemo da ukoliko do sutra ne bude drastičnih promjena u već dogovorenoj većini, SNSD kandidata neće ponuditi. Nakon što novi zastupnici od Centralne izborne komisije dobiju mandate, položit će svečanu zakletvu. Nakon toga, većina bi trebala biti demonstrirana na tačci koja se tiče izbora članova kolegija. Za izbor je potrebna prosta većina, što znači da su strankama u koaliciji potrebna minimalno 22 glasa od ukupno 42 zastupnika koliko ih sjedi u domu. Gledajući broj zastupnika iz SDA, Demokratske fronte, HDZ-a i Saveza za promjene, većina nije upitna jer zajedno imaju 25 glasova. Prema informacijama koje dolaze, nije isključeno da će se većini pridružiti i zastupnici drugih stranaka, kao što su HDZ 90, BPS i ASDA, koje imaju po jednog člana u domu. Ukoliko tako i bude, značilo bi to da u zastupničkom domu postoji i tijesna dvotrećinska većina od tačno 28 glasova, potrebna za izmjene Ustava Bosne i Hercegovine, koje će biti potrebne na euroatlantskom putu naše države. Bosni i Hercegovini MMF treba isplatiti dogovorenih još oko 300 milijuna maraka. Ta će isplata zavisiti na prvom mjestu od usvajanja entitetskih i državnog budžeta. Članovi izaslanstva Međunarodnog monetarnog fonda na čelu sa šefom misije Rodenom sastali su se danas sa ministrima financija, federalnim premijerom Nerminom Nikšićem i predsjedateljem Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom. Predloženi budžet Federacije za 2015. godinu manji je za 5,3% u odnosu na ovogodišnji. Prijedlog je upućen u parlamentarnu proceduru, ali budući da Dom naroda još uvijek nije konstituisan, upitno je i vrijeme usvajanja budžeta, samim tim i vrijeme realizacije tranše MMF-a. Vlada je usvojila nacrt proračuna. Taj proračun je rađen u konsultaciji sa ovdje rezidentnim predstavnicima MMF-a. Nad naš nacrt proračuna nemaju bitnih, kažem, zamjerki, uglavnom je, kažem, stav pozitivan. Pripremljen je i nacrt zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza zemlje za 2015. godinu, što je omogućeno nakon što je Fiskalno vijeće usvojilo globalni fiskalni okvir za period od 2015. do 2017. godine, naglasio je državni ministar financija i trezora Nikola Špirić. Kada se usvoji prijedlog budžeta za Republiku Srpsku, stvorit će se uslov da se prvi dio od 300 miliona maraka realizira već početkom naredne godine. Nada se ministar Krajina. Činjenica je da smo mi obavili kompletan četvrti stand-by aranžman, ostalo je realizirati još onaj produžetak ili takozvanu ekstenziju. Ta ekstenzija je, radi se o 300 milijuna konvertibilnih maraka za Bosnu i Hercegovinu, s tim da je planirana raspodjela da 200 milijuna treba pripasti federaciji, a 100 milijuna Republici Srpskoj. Predstavnici MMF-a očekuju brzo formiranje vlasti u našoj zemlji kako bi se nastavile aktivnosti na ispunjavanju preuzetih obaveza iz pisma namjere sa MMF-om i sprovođenje strukturalnih reformi na svim nivoima. Na prvom mjestu potrebno je poboljšati naplatu PDV-a i carina od dužnika, bolja razmjena podataka između poreskih uprava kao i poravnanje prihoda između entiteta. Da bi poslovali u okvirima propisa, firme u Bosni i Hercegovini se moraju pridržavati oko 20 zakona vezanih za fiskalna i parafiskalna davanja, dok 30 zakona propisuje kaznene odredbe, ako ih se poslodavci ne pridržavaju, poručeno iz CCI-a.
Istraživanje CCI-a pokazalo je da su tijekom godine obveze firmi da predaju na razne adrese oko 150 raznih prijava i obrazaca. CCI je najavio da će sa asocijacijama poslodavaca u entitetima identificirati ključne mjere za unapređenje poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini. Kreirat će nove zakonske prijedloge prioritetnih parafiskalnih nameta koji trebaju biti ukinuti, reformirani ili racionalizirani. Studenti Univerziteta u Zenici nezadovoljni su zbog kašnjenja isplate kantonalnih i boračkih studentskih stipendija. Svoje nezadovoljstvo iskazali su i na sastanku sa premijerom ovog kantona, Munibom Huseinagićem. U posljednja dva mjeseca nije isplaćena ni jedna rata stipendije, zbog čega studenti ne isključuju mogućnost prosvjednog okupljanja. Premijer Huseinagić objasnio je da novca u proračunu nema dovoljno, ali da se nada da će do konca ove godine uspjeti izmiriti dio obveza prema studentima. Svakako da ćemo nastojati isplati obe stipendije i za ostali dvije rate regresa, a i redovnu plaću za novembar mjesec u decembru. Do kraja godine imamo neke planske projekcije, u postupku smo, ali ne možemo ništa u ovom momentu reći. Vjerovatno u 90% mogućnosti i sigurnosti ćemo moći to reći do kraja ove sedmice. Mi ne možemo garantovati da se studenti neće okupiti pred zgradom vlade i kantona i tražiti neka, odnosno javno iskazati svoje nezadovoljstvo. U cilju pojašnjenja situacije u vezi sa propisivanjem lijekova na recept sa pozitivne liste lijekova, danas je u Zavodu zdravstvenog osiguranja održana preskonferencija. Pogrešnim tumačenjem priopćenja Zavoda i vlade Tuzlanskog kantona došlo je do stvaranja panike među pacijentima koji koriste lijekove sa pozitivne liste. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja istaknuto je da nije obustavljena distribucija lijekova, niti je oduzeto ovlaštenje dato ljekarima za propisivanje lijekova na recept. Direktorica Zavoda Almira Hurić istakla je da ne postoje razlozi za paniku i strah građana. Nažalost, ja i to moram reći, sav socijalni mir kupuje se na teret zdravstvenog osiguranja. Uz puno uvažavanje svih, dovećemo u situaciju da ćemo pitati ovo što sam rekla ljekare, hoće li raditi na dobrovoljnoj osnovi, jer nećemo imati odakle platiti ljekare. Građani koji koriste lijekove sa esencijalne liste bili su zabrinuti nakon vijesti o ukidanju ovog načina uzimanja lijekova. Lista lijekova se ne bi trebala ukinuti uopšte, a naročito penzionerima. Puno lijekova trošim, a penzioner sam. Mahom, svi smo penzioneri koji baš idemo ljekaru. I mislim, stvarno sam se iznenadila sa tim potezom vlade ove naše nove. Razlog zbog kojeg su u Zavodu najavili moguće ukidanje lijekova na recept jesu i ogromna dugovanja privrednih subjekata koji ne uplaćuju zdravstveno osiguranje za svoje radnike. Najveći dužnik je rudnik Kreka sa 4.200.000 maraka. Imamo situaciju da nam rudnik Banović i rudnik Đuđevik redovno uplaćuju doprinose, dok rudnik Kreka od oktobra 2013. godine je prestao sa redovnom uplatom, vrši ili djelomičnu uplatu i, da kažem, insistira na tome da ne vrši uplatu. Najjednostavnije rečeno, dug po jednom rudaru je više od 15.000 maraka. Zavod je na vanrednoj sjednici uz saglasnost Ministarstva zdravstva donio tri odluke koje se odnose na angažovanje sredstava tekuće rezerve i unutrašnje preraspodjele u iznosu od oko 1.600.000 maraka, namijenjenih za pokriće troškova za lijekove sa pozitivne liste. Iznos je dovoljan za 10 do 12 dana, a u tom periodu bi Skupština trebala dati saglasnost za izmjene i dopune financijskog plana Zavoda. Palestinski muftija Imam Mešdžida Al-Aqsa Muhammed Ahmed Hussein boravi u posjeti Bosni i Hercegovini. Izjavio je kako je stanje u Palestini veoma teško, da Izraelci napadaju palestinski narod i sve što je palestinsko, uključujući i džamije. Al-Aqsa je centar konstantnih izraelsko-palestinskih napetosti i sukoba. U posjeti Sarajevu Imam Mešdžida Al-Aqsa izjavio je kako okupatori neprekidno napadaju Palestince, ali i samu džamiju. Trenutna situacija u Palestini je teška. Postoji izraelska okupacija i postoji vrlo ružan odnos okupatora prema palestinskom narodu i prema svim elementima koji su palestinski, kao što su islamske bogomolje, džamija Al-Aqsa. U Al-Aqsu stalno provaljuju, stalno je napadaju okupatorske snage i ekstremisti. Muftija je posjetio Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje je sa Reisul Ulemom Huseinom Efendijom Kavazovićem razgovarao o humanitarnim, obrazovnim i drugim pitanjima muslimana u Palestini kao i u Bosni i Hercegovini. Svi muslimani u Bosni i Hercegovini
imaju posebne osjećaje naspram palestinskog pitanja, naspram palestinskog naroda, ali posebno naravno naspram Mešćidu Laksa, odnosno jedne od naše prvih muslimanskih kibli. Zbog toga smo danas sretni da je muftija ovdje među nama. Muftija je posjetio i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, gdje je održao predavanje o islamu u Palestini i izazovima sa kojima se Palestinci muslimani suočavaju. Ovo je rijetka prilika, ne događa se kod nas ni u pola stoljeća. Posljednja posjeta ovoj kući bila je emira Šekib Arslana prije Drugoga svjetskog rata. Palestinski muftija će u narednim danima posjetiti Zenički i Mostarski muftiluk i Srebrenicu. Na kraju posjete će biti upriličen sastanak u Međureligijskom vijeću Bosne i Hercegovine i predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Lideri dvije najveće kosovske partije, Demokratske partije Kosova i Demokratskog saveza Kosova, Hašim Tači i Isa Mustafa, potpisali su danas sporazum o koaliciji za formiranje nove kosovske vlasti. Lider PDK Hašim Tači je rekao da je sporazumom volja građana Kosova iskazana na parlamentarnim izborima u skladu sa odlukom Ustavnog suda Kosova. Inače, kosovski mediji jutros su objavili kako će premijerska funkcija u novoj vladi pripasti Isa Mustafi, dok bi Hašim Tači trebao biti imenovan za prvog zamjenika premijera i ministra inozemnih poslova. Ogroman požar zahvatio je zgrade u samom središtu Los Angelesa danas u ranim jutarnjim satima po lokalnom vremenu. Prema prvim informacijama, gore zgrade u izgradnji, a neki javljaju da je vatra zahvatila zgrade koje su naseljene. Zbog požara su zatvorene neke od glavnih ulica, više od 200 vatrogasaca je u prvim momentima izbijanja požara izašlo na teren. Građani, kako javljaju lokalni mediji, strahuju da bi se požar mogao proširiti na susjedne zgrade u kojima živi više tisuća ljudi. Inače, u Sjedinjenim Američkim Državama nastavljeni su prosvjedi protiv odluke suda da krivično ne procesuira policajca bijelca koji je prilikom hapšenja usmrtio Afroamerikanca Erika Garnera. Nekoliko stotina prosvjednika okupilo se u Njujorškom parku, gdje su legli na pod simulirajući da su mrtvi. Svo vrijeme bili su okruženi policijom. Jučer je u St. Louisu sahranjen Zemir Begić nakon što ga je grupa tineđera ubila prošlu nedjelju. Begić je s djevojkom i prijateljima sjedio u autu kada je grupa mladića počela udarati po autu. Nakon što je izašao, nasilnici su ga više od 7 puta udarili čekićem. Nedugo nakon toga Zemir je preminuo u bolnici. Porodica ubijenog ne osjeća mržnju prema počiniteljima. Kažu da je jedino što osjećaju tuga i žaljenje za svojim sinom i bratom. Jako mi je teško i jako sam tužan. Srce mi se cijepa za bratom. Ja sam mlađi brat i kada se sve to dogodilo, nisam mogao da vjerujem da je moj brat u pitanju. Naša porodica nikada više neće biti ista. Jako je teško izgubiti nekoga s kim ste proveli pola svog života. Pjevali smo skupa, a sad odjednom je sve to nestalo i moramo prihvatiti činjenicu da ga nema pored nas. On će zauvijek ostati u našim srcima. Policija je zvanično objavila da motiv za ubistvo Begića nije počinjeno na rasnoj osnovi, već da se samo našao u pogrešno vrijeme, na pogrešnom mjestu. Preko stranice GoFundMe prikupljeno je više od 75.000 dolara od više od 500 donatora za troškove sahrane. Zemir i njegova porodica su bili među 15.000 izbjeglica koje su izbjegle u Hrvatsku i tamo su proveli 2 godine. Poslije toga su izbjegli u Ameriku. 17-godišnji Robert Mitchell skupa sa ostalom dvojicom mladića se tereti za teško ubistvo. Podsjećamo, bosansko-hercegovačka zajednica u St. Louisu jedna je od najbrojnijih u ovom gradu. Prema posljednjim podacima u ovom gradu živi više od 70.000 Bosanaca i Hercegovaca.